Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas ćemo se pozabaviti originalnim receptom za picu. Ja sam ovdje pripremio sve sastojke koji su vam potrebni da bi prvo napravili starter za tijesto. Ovdje imamo 100 g brašna, 100 ml ili 100 g vode, imam 3 g kvasca i pola žličice šećera. Dakle, na samom startu prvo ću dodati 100 ml, to je 1 deciliter vode, 3 g kvasca i pola žličice šećera. Zatim ćemo sve ovo izmiješati da bi se kvasac pomiješao sa vodom, a zatim ću u to dodati 100 g brašna. Ovako pripremljeni starter ostavit ćemo na sobnoj temperaturi sat vremena, a zatim ćemo ga staviti u frižider na 24 sata. I nakon 24 sata ovako izgleda starter za picu. Recept za pizza tijesto vrlo je jednostavan. Potrebno je znati samo nekoliko trikova koje ću vam ja ovdje sada pokazati. Zatim ćemo uzeti posudu gdje ćemo mjesiti tijesto. U tu posudu ću dodati 230 ml vode, a zatim ću u tu vodu dodati sav starter koji smo pripremili za ovo tijesto. Sve ćemo skupa jako dobro promiješati kako bi otopili starter u vodi. Ovdje imam 415 g brašna. Pola od toga brašna ću dodati u smjesu vode i startera. Zatim ćemo ovo promiješati i dodati 13 g soli. Sada ćemo promiješati sol i tijesto. A zatim ću dodati i svo ostalo brašno. Kada smo grubo promiješali tijesto, istraćemo ga na radnu površinu. Zatim ćemo tijesto na radnoj površini dobro premjesiti. Sigurno se pitate što sada kad smo dobili ovako ljepljivo tijesto i što raditi s njim. I vrlo jednostavno, sa njime nećemo raditi ništa. Sada ću ga pokriti sa zdjelom u koje sam mjesio tijesto. Ovako. I ostavit ću ga 20 minuta na sobnoj temperaturi. Sada ću maknuti zdjelu. Ovdje sam pripremio maslinovo ulje. Na dlanove stavite svega nekoliko kapi. Utrljite. Tako. Ovdje imam moju špatulu. Sa njom ću odvojiti tijesto od radne površine. Tako. Evo. I sad gledajte ovo. Ovo isto tijesto koje je onako ljepljivo. Učinit ćemo jednostavno isto ono što smo radili sa tijestom za pitu. Znači jednostavno ću razvući sav gluten iz tijesta. Ovako. Znači sve ono tijesto, onaj dio tijesta koji je bio gore, uvijek ostaje gore. Jednostavno ga samo podignem i razvlačim. I samo podbacim ovako. Ovako. I ono ljepljivo tijesto koje smo imali sada je jednostavno savršeno elastično i vrlo je lako raditi s njim. Sljedeći korak je, uzet ćemo onu istu posudu gdje smo mjesili tijesto. U nju ću staviti svega nekoliko kapi ulja. Tako. U nju ću staviti svega nekoliko kapi ulja i namazati zdjelu da se ne lijepi. Ovdje nije toliko bitno, kao kada radite tijesto za pitu, ovdje nije toliko bitno što je ostalo malo brašna od prije. Ako bude malo brašna dospjelo u tijesto ili ako bude neka grujica, nema nikakve veze jer ovo tijesto nećemo razvlačiti kao za pitu tanko pa da bi moglo puknuti ili tako nešto, nego ovdje ćemo imati jedno obično tijesto koje se razvlači rukama. Sad ću to tijesto staviti u naoljenu posudu i prekriti folijom. Ovako pokriveno tijesto ostavit ću sada da stoji na sobnoj temperaturi sat vremena. Nakon sat vremena ćemo se vratiti i ovo isto tijesto ćemo izvaditi van i podijeliti na loptice od kojih ćemo napraviti picu. Pratite me, ostanite sa mnom, pratite ovaj recept, svaki korak je vrlo važan i vidimo se za sat vremena.
I evo me nazad nakon sat vremena, vrijeme da ovo tijesto koje imamo za picu podijelimo na 3 dijela jer ovo je recept za 3 velike pice koja je dovoljna za cijelu obitelj. Uopće ne morate pobrašniti površinu. I u ovom trenutku ćemo napraviti loptice od tijesta na sljedeći način. Znači vrlo je važno da više nikako ne mijesimo tijesto jer mi smo ostavili ovo tijesto sat vremena da stoji kako bi se diglo, kako bi se... Sad ćemo odvojiti tijesto na 3 jednaka dijela. Jednostavno ću odrezati trećinu tijesta. Tako, ovo je jedno. To će biti jedna pica. Evo, druga i treća. Ovaj dio koji je gore uvijek mora ostati gore. Ne smijemo nikako premjestiti, nego jednostavno kao i prije podbacivati tijesto i napraviti lopticu. Ovako. Tako. Ovako. Ovako ćemo napraviti loptice od tijesta. Ovdje imamo jednu lopticu, jednu picu. Vidi se ovaj balončić da je puno zraka i tako dobijete onu šupljikavu picu u pizzerijama na ovaj način. Recept je vrlo jednostavan, malo brašna, malo vode, malo kvasca, ništa posebno, ali ovaj recept je iznimno tehnički zahtjevan. I ako budete pratili ove korake koje ja pokazujem, imat ćete nevjerojatnu picu, niko neće vjerovati da ste vi tu picu napravili kod kuće. Zato sam jako uzbuđen kod toga što je jednostavno moguće napraviti savršenu talijansku picu kakva se jede u pizzerijama kod kuće. Ne morate ići nigdje. I osim toga što je vrlo važno reći, ona je nevjerojatno jeftina. Pica, malo brašna, malo vode, malo salame, što god budete našli u frižideru i svaka pica, ako je radite kod kuće, može koštati negdje oko 1 euro, možda malo više ako stavljate neke ekstra sastojke, ali oko 1 euro je realna cijena talijanske pice kada je radite kod kuće. Evo, to je to. To je prava talijanska pica. Ovo je nevjerojatno kad vidite da se ovako, da je ovako elastično, da se odbija prst kada je stišćete. Bićete sigurno da ste napravili dobro tijesto kada vidite ovako balončiće zraka na tijestu. Sljedeći korak, uzet ću jednu posudu, ovako, možda da bolje vidite, jednu posudu, malo dublju, protvan, tepsije, kako god je nazvali, unutra stavite malo brašna, agonijskog brašna s kojim ste radili picu, nebitno je da li je to brašno 0,0, da li je to brašno za kruh, bijelo, tip 450, tip 500, nebitno je. Sad unutra malo brašna, da vam se tijesto ne lijepi, podignite svoje loptice i stavite ih unutra sa razmakom od 3-4 prsta da se oni ne bi zalijepili kad se budu raširili. Evo ovako. Tako. Pratite moje korake, uspjet će vam savršeno iz prvog puta, ja vam to garantiram. Sad ćemo kao posljednji korak svega nekoliko kapi ulja maslinovog staviti na dlan i ovako premazati loptice. Kako se one ne bi lijepile, ćemo ih sada pokriti sa folijom. Evo, gledajte ovamo. Ovako. Slobodno, bez straha. Samo ulijepite, omotajte ovako sa folijom. Evo ga. To je to. Ovako omotano tijesto ostavit ćemo da stoji 2 sata na sobnoj temperaturi. Nakon 2 sata napravit ćemo svježu picu. Još jednom ću ponoviti, ja sam obučen za picajola. Ja ću vam pokazati sve tajne kako se radi pica točno u miligram, kako se radi tijesto i kako se radi pravi sos za picu. Molim vas, pratite me, vidimo se sat vremena, pokazat ću vam kako se radi sos, originalni sos za talijansku picu. Vidimo se. I evo me nazad, prošlo je sat vremena, vrijeme da vam pokažem kako se radi pravi sos za picu. Tijesto ćemo staviti sa strane, uzet ćemo rajčicu San Marzano koja se koristi isključivo za picu. Potpuno je drugačije spram one naše rajčice okrugle, ova je duguljasta, jako je slatka i nije kisela. To je ono što daje
pici onaj poseban okus. Kažem, još jednom ću ponoviti, ovo nije ništa posebno, nikakav poseban recept, samo morate znati ove tehničke stvari da bi dobili savršenu picu kod kuće. Uzet ću pakiranje rajčice San Marzano od 400 grama. I sada ću u nju dodati 4 grama soli. Znači, ovdje imamo 400 grama rajčice, 4 grama soli. Moja mjera je otprilike, ovo je 5 grama, mjera malo manje od 5 grama, evo, to je otprilike negdje 4 grama soli. Na svaki 100 grama rajčice ide 1 gram soli. Zatim ćemo ovdje dodati 2 velika, odabrat ćemo 2 malo veća lista svježega bosiljka. 1, 2. I to je to. Stavit ćemo bosiljak unutra. A zatim uzeti štapni mikser. I samo nekoliko puta izmiksati da usitnimo bosiljak. Ništa previše. Tako. Uronit ćemo unutra i napraviti ovo. To je to. Evo, to je sve što morate napraviti da bi dobili originalni sos za picu, kakav se dobije u pizzeriji na pici. Ovo je originalni sos za picu. Ništa posebno, vrlo jednostavno, stvari do tipa rajčice, znači ne naša rajčica koja se uzgaja okrugla, nego ovo je ona duguljasta rajčica, jako je slatka i nema toliko kiselinu, ona se koristi isključivo za picu. To je ono što vam daje tako savršeni okus pice. To je sve što morate znati o sosu. Nikakvih posebnih sastojaka tu nema. Molim vas, pišite u komentare, mene iskreno zanima jako. Primijetit ćete da fali jedan začin, nisam stavio ono što mislite da uvijek ide na picu. Pišite u komentare što je ono što fali ovdje prema vašem mišljenju, što nisam stavio. Grijemo pećnicu, pustit ćemo je 45 minuta do sat vremena da se pizza kamen ugrije maksimalno, da se usije i onda ćemo ispeći savršenu picu kakvu nikad prije niste jeli. I evo nas nazad spremni napokon za veliko finale. Sada je vrijeme da napravimo picu. Ovdje sam pripremio ono obično brašno s kojim sam radio ovu picu i u to brašno ćemo uvaljati tijesto. Ovako. Malo ćemo pobrašniti površinu i staviti tijesto na brašno onako kako je bilo u posudi. Znači ono što je bilo gore ostaje gore. Ne dirate puno tijesto, to je tajna prave pice. Ono što je bilo gore ostaje gore. Zatim, neću vas ovdje impresionirati sa nekim pokretima kakvi rade pizzaioli. Ovdje sam da vam pokažem najjednostavniji način kako napraviti savršenu picu kod kuće. Dakle, kako imate tijesto, stisnite ga u sredini i tiskajte zrak prema krajevima. Ovako. Ovako. Ono što radi savršenu koricu je zrak koji je ostao u tijestu, koji je zarobljen u tijestu i koji nećemo stisnuti da bi on izašao van. Možete okrenuti tijesto naopako i dalje stiskati tijesto u sredini prema krajevima. Ovako. Kada ste raširili tijesto na neki 15 cm, 15-20 cm, desnom rukom stisnite tijesto i ove krajeve ovako s prstima razvlačite. Tako. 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 Kad ste razvukli picu na promjer otprilike 20 cm, jednostavno dignite tijesto na nadlanicu i oblikom padobrana, isto kao što kad radimo pitu, razvučite tijesto. Ovako. Evo ga. Evo ga. To je to. Sada je vrijeme da stavimo umak za picu, nadjenemo picu i stavimo je peći. Dakle, onaj umak koji smo napravili prije,
promiješamo. Ako je bosljak ostao na dnu ili ako je pala sol na dno, malo promiješamo i zagrebimo ovako, jedno 100 grama šalše. Evo ovako. Tajna je da na picu ne ide puno šalše. Na picu ide šalše tek toliko da je nekih 60% crveno, ostalo bijelo. Nemojte previše stavljati šalše. Na picu ne ide previše šalše. Evo ga. Ne ide umaka previše. Evo. Ovo je onako kako pizza treba izgledati. Stavit ćemo po strani i zatim ćemo kao prvi korak staviti ribani parmezan. Zašto ribani parmezan? Ribani parmezan zato što je to ono što daje pici onaj jedinstveni okus, što ne znate što je, onako pikantno, ne znate što je to. Mislite da je možda češnjak ili ko zna što je to. Ne, prvo umak pa parmezan. Idemo dalje. Ovdje sam pripremio sve ostale sastojke koji idu na picu. Sve ono što možete naći u frižideru. Malo šunkice. Tako. Dalje što ide? Ide mozzarella. Ribana mozzarella. Malo ribane mozzarelle. Ako nemate mozzarellu, stavite gaudu. Ona savršeno paše. Dalje što ide? Neizostavno gljive. Neizostavno idu gljive, je tako? Baš volimo gljive na pici. Daju tako neki poseban okus. Onako malo zemljani, je tako? Na picu najviše pašu gljive. Ne previše, zašto? Zato ovo su svježe gljive, nemojte ih stavljati previše, gljive će pustit će tekućinu, bit će vam jako vlažna pizza, nemojte pretjerivati sa gljivama. Što ide dalje? Neizostavno na kraju svježa mozzarella. Slobodno možete kijati na komadiće prstima i samo malo svježe mozzarelle. Evo ga. To je savršena pizza kao iz pizzerije, samo što će biti znatno jeftinija. Evo je. To je to. Naša pizza je gotova. Ovo je savršena pizza. Idemo dalje. Što je potrebno? Kad smo napravili pizzu, stavit ćemo je na lopatu za pizzu, ali prije toga ću na lopatu staviti malo brašna kako se pizza koja je vrlo vlažna ne bi lijepila. Je tako? Znači nemojte pretjerivati, nemojte staviti previše brašna, nego brašna tek toliko da se pizza ne bi zalijepila. Evo, stavio sam na lopatu brašno i zavući ćemo pizzu, ovako ćemo uštipnuti tijesto. Evo ga, tako, evo ga. Zatim ćemo tijesto ovako namjestiti da bude što više okrugla da bi bila lijepa i idemo na pečenje. Ugasim ventilator da mi ne smeta dok pričam, dok snimam. Temperaturu pokazuje oko 300 stupnjeva, 280-300 stupnjeva. Idemo na pečenje, treba će negdje oko 7-8 minuta za savršeno pečenu picu kod kuće, isto kao iz pizzerije. Idemo na pečenje. Evo pogledajte kako je to savršeno pečena pizza. Gledaj kako šupljikavo. Ovdje se može vidjeti u sredini je mekana sa hrskavim krajevima šupljikavim. Ovo je, ljudi moji, savršena pizza.